21. kolo Premier lige odigraće se kroz 3 dana. U tijeku je susret Veleža i Borca, dok su sutra na rasporedu 3 utakmice. O 14 sati Tuzla City dočekuje Željezničar, dok će Krupa ugostiti ekipu Širokog Brijega. Igrači Tonija Karačića nakon pobjede u posljednjim trenucima utakmice protiv Mladosti, puni samopouzdanja, otputovali su u Krupu. Sigurno da je puno lakše raditi, znači kad pobjediš nego jeli, kada izgubiš, tako da dosta dobro se jeli, pripremamo za ovu utakmicu, dobra je atmosfera. Igrači apsolutno su upoznati jeli, sa protivnikom, bez obzira što je taj protivnik neke izmjene ima u igračkom kadru, smatram da je ta ekipa adaptirala se na Premier ligu, sigurno dovela neke igrače i uvjeren sam da nas gore očekuje dobra utakmica i nadam se našoj dobroj izvedbi i hvala Bogu pobjedi. Pobjedi se nada krilni igrač Širokog Ivan Nikić koji pruža odlične igre u klubu Specare. Ova utakmica sa protiv Mladosti da nam je donijela jako puno samopouzdanja i da sutra idemo odigrati jednu čvrstu utakmicu, pravu utakmicu. Probat ćemo sve zamisli trenera sprovesti na djelo na terenu i mislim da što se tiče toga neće biti nikakvih problema, ali ćemo moći igrati svoju igru. Dobar teren, umjetna trava, tako da ćemo moći sve zamisli od trenera prenijeti na teren i nadamo se 3 boda. U subotu 19 sati igra se derbi 21. kola. Sarajevo će ugostiti Mostarski i Zrinski. Trener Jakirović smatra kako njegova momčad može parirati prvoplasiranoj ekipi lige. Ako mislimo nešto napraviti, morat ćemo stvarno dati sve od sebe, ali sam izazov za nas je to da su oni još neporaženi. To je onako, bar mediji, ja ću sve to prenijeti na igrače, ali moramo biti hrabri, moramo biti koncentrirani i moramo postići pogodak. Ako mislimo nešto napraviti, smatram da će biti teška, zahtjevna utakmica, naravno specifična jer imamo za 4 dana kup s njima, ali nema veze, tekmu po tekmu. Pripremili smo se cijeli tjedan, jako sam zadovoljan kako su dečki trenirali, stvarno počele se događati nekakve stvari koje zahtijevamo i jako sam sretan od toga, samo to treba potvrditi naravno prvenstvo. Ove ekipe ponovno će se sastati u četvrt završnici Kupa BiH. 21. kolo utakmicom u nedjelju zaključit će Radnik i Mladost.